Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zvoliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Treći padež, dativ, označava smjer, odnosno približavanje jednog predmeta drugom, i to tako da jedan predmet služi kao orijentir drugome. Kad se kaže ići ka šumi, to ne mora da znači da će se u šumu zaista i ući, za razliku od akuzativnih značenja ići u šumu. Iz toga su se razvila značenja cilja, davanja, pripadanja, namjene i sl. Dativ smjera je onaj u kojem dolazi do izražaja osnovno značenje dativa, na primjer, približiti se komšiji. Dativ namjene označava osobu ili predmet kojem se nešto namjenjuje i stoji uz glagole koji označavaju davanje ili govorenje kao njihov nepravi objekat, na primjer, pokloniti nešto sestri. Dativ koristi ili štete je vrsta dativa namjene, s tim što označava onoga kojem se nešto čini s ciljem da mu bude na korist ili na štetu. Na primjer, služi domovini, drago mi je i tako dalje. Sličan je i dativ koji se naziva uzvičnim jer stoji uz uzvične riječi, blago vama, teško njima i tako dalje. Prisvojni dativ ima značenje vrlo blisko značenju prisvojnih zamjenica i može se njima zamijeniti. Na primjer, djeca su joj dobro, može se zamijeniti sa njezina djeca su dobro. Dativ interesa ili etički dativ pretpostavlja da je onome što se označava dativom u interesu da se nešto dogodi ili ne dogodi. Takva upotreba dativa svojstvena je prvenstveno razgovornom stilu. Na primjer, kako ste mi, da si ti meni živ i zdrav i slično. Dativ sa infinitivom je konstrukcija rijetka u savremenom, ali česta u starijem jeziku. Često je frazeologizovan, pa se kaže valja nam krenuti, to je Bogu plakati i slično. Empatički dativ upotrebljava se prvenstveno u zakletvama i označava onoga na kojeg se zakletva odnosi. Njegova upotreba ograničena je uglavnom na razgovorni stil. Na primjer, tako ti sreće, tako mi Bog pomogao i slično. U standardnom crnogorskom jeziku sa dativom se slaže malo prijedloga koji su pritom često suvišni jer imaju značenje koje ponavlja značenje dativa. To se posebno odnosi na prijedloge k, ka i prema. Pored njih, uz dativ se upotrebljavaju prijedlozi nasuprot, uprkos i protivno. Crnogorski bez predrasuda. Dativ smjera izražava osnovno značenje dativa, na primjer, približiti se komšiji, prići drugu, krenuti kući, okrenuti se vratima. Dativ namjene označava osobu ili predmet kojem se nešto namjenjuje. Pokloniti nešto sestri, kupiti nešto sebi, poslati svojima, obećati prijatelju, reći svima. Dativ koristi ili štete označava onoga kojem se nešto čini s ciljem da mu bude na koristi ili na štetu. Na primjer, služi domovini, oteti slabima, raditi njima na štetu, drago mi je i tako dalje. Sličan je i dativ koji se naziva uzvičnim, jer stoji uz uzvične riječi, blago vama, teško njima i tako dalje. Prisvojni dativ može se zamijeniti prisvojnim zamjenicama. Na primjer, djeca su joj dobro, prema njezina djeca su dobro. Gdje su mi naočare, prema gdje su moje naočare. Dativ interesa ili etički dativ svojstven je prvenstveno razgovornom stilu. Na primjer, kako ste mi, da si ti meni živ i zdrav i slično. Dativ sa infinitivom je konstrukcija rijetka u savremenom, ali česta u starijem jeziku. Često je frazeologizovan, pa se kaže valja nam krenuti, to je Bogu plakati i slično. Empatički dativ upotrebljava se prvenstveno u zakletvama i njegova upotreba ograničena je uglavnom na razgovorni stil. Na primjer, tako ti sreće, tako mi Bog pomogao, tako vam svega i slično. Prijedlog ka uz dativ uglavnom ponavlja osnovno značenje dativa, pa je suvišan i sve se rijeđe upotrebljava. Na primjer, svi su se okrenuli ka gradu. Uz dativ se upotrebljavaju prijedlozi prema, nasuprot, uprkos i protivno. Na primjer, bili su okrenuti prema jugu, zaputio se prema izlazu. Tako se on ponaša prema svima. Popis je napravljen prema mjestu stanovanja. Prema potrebi obrati se ljekaru.
i tako dalje. Postupili su nasuprot njegovoj želji. Uprkos silnim naporima sve je ostalo isto. Bili su na igralištu uprkos velikoj vrućini. To je bilo protivno njegovoj volji. Crnogorski bez predrasuda. Za profesora Milenka Perovića neprikosnoveno pravo čovjeka je da govori sopstvenim jezikom. Moj stav je odavno poznat u javnosti. Prvi put sam 1995. godine u intervju u Monitoru jezik kojim govorim nazvao crnogorskim jezikom i u tom intervju je rekao da je moje neosporno, neprikosnoveno ljudsko pravo da ne samo da govorim svojim maternjim crnogorskim jezikom, nego da ga nominalno i deklarišem kao crnogorski. I sve što sam od tada do danas činio, osobito u svojstvu predsjednika ekspertske komisije za standardizaciju crnogorskog jezika, bilo je na toj liniji. Dakle, ne samo da crnogorski jezik postoji, nego je on standardom dokazao vlastito postojanje. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.